Dobar dan, dragi gledatelji. Hvala vam što ste i ovu subotu uz emisiju Obrtnik i partner. Proljetni dani idealni su za sajmove na otvorenom. Znaju to i velikogorički obrtnici koji su 11. put za redom organizirali Međunarodni proljetni sajam, a mi vas na njega vodimo odmah nakon najave današnjih tema. Danas u emisiji Obrtnik i partner pogledajte koja je važnost novih zakona o energetskoj učinkovitosti. Kako pravilnim korištenjem društvenih mreža obrtnici mogu unaprijediti svoje poslovanje. Što je to Atlas Profilaks metoda? Vodimo vas na nacionalno savjetovanje o gospodarstvu i poduzetništvu. Ostanite s nama. Stručna predavanja i radionice neizostavan su dio ovog sajma, baš kao izložbe cvijeća i ekoloških proizvoda. A upravo ekološki prihvatljiv pristup, ono što proteklih godina najviše okupira građevinsku struku. O izazovima energetske učinkovitosti raspravljalo se u okviru Zagrebačkog energetskog tjedna. Cijeli protekli tjedan u Metropoli je prošao u ozračju energetske učinkovitosti. Na brojnim lokacijama diljem Zagreba održavala su se razna predavanja, seminari i edukacijski programi vezani za energetiku. U Republici Hrvatskoj od 2012. i 2013. u tijeku usvajanja velikog snopa zakona vezanih za energetiku. Dakle, od krovnog zakona za energiju preko zakona o pojedinim izvorima energije. Tako da očekuje se uskoro i donošenje zakona o obnovljivim izvorima energije, koji će upravo biti na tragu, dakle, povećanja energetske učinkovitosti. Dok je u Tehničkom muzeju svečano otvoren novi postav i edukacijski centar, u Hrvatskoj obrtničkoj komori predstavljene su mogućnosti koje se ulaskom u Europsku uniju otvaraju obrtnicima na području energetike. Obrtnici, mislim, imaju ovdje životnu priliku, zato jer se prvo javni objekti, a nakon toga i privatni objekti ići će u projekte povećanja energetske učinkovitosti, gdje su onda ključni obrtnički radovi, dakle, od povećanja toplinske izolacije ovojnice zgrade, postavljanja novih prozora, novih sustava grijanja, postavljanje obnovljivih izvora energije itd. Zeleno poslovanje uključuje i dodatne troškove, pa su tako predstavljeni i krediti za poticanje energetske učinkovitosti poput onih Zagrebačke banke, dok je u okviru ovogodišnjeg poduzetničkog impulsa obrtnicima na raspolaganju i sufinanciranje putem HAMAG Investa, i to do iznosa od 70.000 kuna. Tu su nam ciljane skupine obrtnici, trgovačka društva i obiteljska poljoprivredna gospodarstva kojima želimo pomoći sufinanciranjem konzultantskih usluga na pripremi projekata čiji cilj je jačanje konkurentnosti malog gospodarstva, poticanjem energetske učinkovitosti, korištenjem obnovljivih izvora energije i zaštitom okoliša. U suradnji s Europskom bankom za obnovu i razvoj bit će organizirana i edukacija za konzultante, a obrtnici se za potpore mogu prijaviti po određenim uvjetima. Oni nam moraju imati sjedište u RH, poslovati 2 godine do dana podnošenja prijave i pozitivno poslovati u prethodnoj godini. Za nove tehnologije imperativ je i stručno obrazovanje kadrova. Prvi korak u tom je smjeru poduzelo i obrtničko učilište, koje nudi obrazovanje za stručnjaka za postavljanje fotonaponskih i solarnih sustava. Za sad moram reći da izvanredno imamo 24 obrtnika koji poslije svog posla navečer dolaze na edukacije, a petkom, subotom i nedjeljom na praktični dio idu u laboratorije. I svi se toga pridržavaju i baš smo jako zadovoljni što to tako funkcionira. Evo sad se nadam da ćemo uskoro i preko Zavoda za zapošljavanje to raditi. Pod motom "Razvoj ne želimo zaustaviti, ali onečišćenje možemo", Zagrebački energetski tjedan još je jednom podsjetio na važnost očuvanja prirode, s kojom moramo surađivati u cilju bolje i održive budućnosti.
Na prosudbi za recertifikaciju sustava upravljanja kvalitetom prema normi ISO 9001:2008, Croatia osiguranje je obnovilo certifikate za područje životnih i imovinskih osiguranja, te će isti vrijediti do 6. svibnja 2016. godine. Croatia osiguranje je prvi i još uvijek jedini osiguravatelj u Hrvatskoj koji ima ovu vrstu certifikata. To je velika čast, ali je to i velika obveza, jer to što smo certifikatom dobili kao potvrdu kvalitete moramo ju održavati. Mi se toga ne bojimo, mi spremni ulazimo zapravo u Europsku uniju i možemo spremno konkurirati sa svim velikim igračima koji će na tržište možda nakon 1.7. i doći. Ove godine Croatia osiguranje kreće s certificiranjem i ostalih područja osiguranja, koji uključuju područje osiguranja motornih vozila i osiguranje osobnih neživotnih osiguranja. Ja se ovom prilikom zahvaljujem svim djelatnicima, svim zaposlenicima bez kojih ovog certifikata ne bi bilo i naravno kući Lloyd Register koja nam evo i po četvrti put potvrdila da smo na dobrom putu. Cijelo 4 milijuna Hrvata svakodnevno koristi internet i vaši su potencijalni kupci među njima. Oglašavajte se preko Hrvatskog Telekoma na Google tražilici 2 mjeseca za samo 2 kune i uvjerite se u rezultate. Bio sam kontaktiran iz Hrvatskog Telekoma, znao sam već za te razne varijante reklamiranja putem Googla i taj Google AdWords je bio zbilja vjerojatno ona prava prilika koja nam se ukazala. Evo, rado smo prihvatili taj način promocije. Uz ponudu za oglašavanje preko Googla u Hrvatskom Telekomu dobivate ciljano oglašavanje upravo onda kada vaši potencijalni kupci traže uslugu ili proizvod. Stručnjake koji vam stoje na raspolaganju i brinu o svemu, od izrade oglasa do vođenja i izvještavanja uspješnosti oglašavanja. Nakon oglašavanja na Google AdWords primijetili smo pojačan interes i svakako bi to preporučio i drugim ugostiteljima. Aktivirajte svoju uslugu i informirajte se na 0800 9090 ili na e-mail adwords.podrška@t.ht.hr. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Dakle, danas je poslovanje bez društvenih mreža gotovo nemoguće. Vi imate tradicionalni obrt za tkanje i izradu narodnog ruha. Recite mi, koristite li vi možda društvene mreže? Da, naravno. Ja mislim da je danas bez društvenih mreža bi bilo jako teško i nezamislivo, jer to je najbrži način komunikacije da se dođe uopće do najbržih vijesti. A kako ga koristite? Pa evo tako da sa ljudima, znači, se dopisujemo, sklapamo poslove na taj način, a moja čer mi jako u tome pomaže jer mi ona sve te slike stavlja na Face i na taj način je to najbrže i najvidljivije. I onda vi preuzimate ostatak posla. Tako. Odlično. A koliko je interakcija putem društvenih mreža i novih medija bitna za moderno poslovanje, doznali smo na ovogodišnjoj Twitomaniji. Društvene mreže odavno su prestale biti tek prostor za zabavu mladih. Potencijale ovih kanala komunikacije prepoznale su brojne javne osobe, ali i institucije koje su približile svoje poslovanje široj javnosti. Sve prednosti online promocije svakim danom iskorištava i sve više hrvatskih obrta, no njihov bi broj mogao biti i znatno veći. Mnogi obrtnici i poduzetnici prepoznali su prednost društvenih mreža i prezentiranja na istima i u tom smislu jednostavno postižu zavidne rezultate. Uz uložen trud i osnovan, odnosno minimalan budžet, mogu doći do potencijalno novih korisnika i povećati lojalnost starih. No korištenje društvenih mreža ima svoja pisana, ali i nekad mnogo važnija nepisana pravila. Upravo zato mnoge kompanije angažiraju takozvane community menadžere, čija isplativost je neupitna kada zbog slučajne greške ili manja opreza u pitanje može biti doveden ugled samog brenda. Ako koristite društvene mreže na pravilan način, onda to ne možete smatrati gubitkom vremena. Jer ono što je meni odlično na društvenim mrežama je feedback. U s jedne strane, gdje ljudi jako dobro reagiraju, ta povratna informacija i točno vidite da li ste na dobrom putu ili niste, što radite dobro, što radite krivo. U tom smislu djeluje i program Obrtnik i partner, koji putem svojih komunikacijskih kanala povezuje obrtnike, kako međusobno, tako i s potencijalnim klijentima. Kroz program Obrtnik i partner trudimo se poboljšati dvosmjernu komunikaciju u smislu
prihvaćanja novih tehnologija od strane starih obrtnika, ali i u nekim novim projektima, ambicioznim projektima iskoristiti iskustva starih obrtnika. Tako svi zainteresirani putem web i Facebook stranice programa Obrtnik i partner mogu direktno uticati na sadržaj televizijske emisije, a obrtnici svojim pitanjima, prijedlozima i prijavama za sudjelovanje povećavaju svoje prilike za uspješno poslovanje. Ono što je super u toj priči na društvenim mrežama tipa Twitter i Facebook je da vi od hobija možete danas napraviti stvarno unosan biznis. Da meni nije programiranje također velika strast i da mi to stvarno nije lijepi unosan novac, bez problema bi se moglo živjeti od fotografije. Druga strana je da zapravo imate jako dobar kanal za promociju koji je besplatan, na kojem su svi. Upravo su putem društvenih mreža neki od najmanjih obrta pronašli svoj put od anonimnosti do uspjeha i prepoznatljivosti na tržištu. Da li je neki umjetnik stvara svoje neke rukotvorine ili kako god, on može da ostvari svoj biznis tako što će najjednostavnije da napravi fan stranicu na Facebooku, na primjer. Pa uz pomoć Twittera on to može da napravi fazon, prosto o tome može da se priča, a nije potrebno dovoljno truda i to je pristupačno svakome, još i besplatno. Kao i prilikom svakog marketinškog pristupa, i ovdje je najvažnija kreativnost, a u kombinaciji s kvalitetom proizvoda može se postići dobitna kombinacija. Osnovni ciljevi ovog sajma su promocija velikogoričkog obrtništva i poduzetništva te jačanje njegova doprinosa razvoju cjelokupnog gospodarstva. A u svrhu stvaranja poticajnog okruženja za razvoj obrtništva i poduzetništva, nadležno ministarstvo i ove godine organiziralo nacionalno savjetovanje na koje vas vodi Rana Radosavljev. 17. nacionalno savjetovanje svim je gospodarskim akterima pružilo priliku za raspravu o aktualnim problemima, ali i mogućnostima za razvoj. Ulazak u Europsku uniju nezaobilazna je tema, baš kao i Europski akcijski plan za razvoj poduzetništva do 2020. godine. Glavne točke vezane su prije svega za jačanje konkurentnosti subjekata malog gospodarstva, i to kroz 5 osnovnih strateških ciljeva. Jedan od njih je poboljšanje ekonomske uspješnosti, koje se prije svega odnosi na veći dio ulaganja u inovacije, istraživanje, razvoj, na poslovno umreživanje, jedan dio koji je vezan na poboljšani pristup financijama, dio koji je vezan na brže, kvalitetnije osnivanje novih poduzeća i povećanje broja aktivnih poduzeća, dio koji je naravno vezan i za uklanjanje preostalih administrativnih barijera i posebno jedno bitno značajno područje, a to je jačanje i razvoj poduzetničkih kompetencija. Svoje iskustva podijelio je i irski državni ministar za malo poduzetništvo i izaslanik pri Europskoj uniji. We know from the Irish experience, the backbone of the Irish economy and the next generation of business people are people who are immensely well educated, who have commercialized their ideas, and it's very important for government to give the encouragement and the support and the recognition to entrepreneurs. Uz adekvatno obrazovanje poduzetnika i podršku države, važno je točno prepoznati vlastite potencijale, kako bi se podrška mogla učinkovito usmjeriti. Potential of Croatia, this beautiful country, especially with the amount of tourists who come to Croatia, over 11 million tourists, when people come into Croatia, it's a fantastic opportunity for entrepreneurs to develop their skill and to export into Europe and beyond. Jasno je da je turizam jedan od naših najjačih aduta, no još uvijek postoje neiskorišteni potencijali u toj djelatnosti, poput kontinentalnog turizma. Nameće se pitanje ustroja sustava turističkih zajednica kojeg trebamo sukladno svim ovim drugim strateškim planovima, u prvom redu strateškim marketing planom, trebamo ga podesiti i napraviti malo funkcionalnijim. Smatramo da će tu i kontinentalni turizam ne da će naći svoj prostor, već da će uslijed tih izmjena i poboljšanja moći dobiti jedan adekvatan odgovor i adekvatna poboljšanja. Jedan od ključnih problema trenutno je povlačenje sredstava za predfinanciranje određenih projekata koji se kandidiraju za europske fondove. Nije dovoljno imati dobar projekat, dobar program ako nemate financijsku konstrukciju, a definitivno u ovakvim uvjetima u turizmu, a i u drugim dijelovima imamo takvih problema, to ćemo morati zajedno dalje sa vladom rješavati. A obrtnici s vladom trenutno rješavaju goruće pitanje izmjena zakona o obrtu. Pozicija obrtnika će biti na tržištu zaštićenija, uvođenjem određene standarde, transparentnost i participaciju obrtnika, manje troškove, manje komorske doprinose, i to je ono što nam je najbitnije. U ovom trenutku
300-tinjak ovrha je na kućama obrtnika i želimo elementarnu sigurnost hrvatskih obrtnika, a to je da ukoliko nešto pođe po krivo, da ne ostanu bez krova nad glavom. Iako se Hrvatska obrtnička komora u većini točaka slaže s izmjenama, pogotovo s onima koje se odnose na obrazovanje te prijenos obrta za vrijeme života, dio odgovornosti obrtnika još je uvijek od strane HOK-a samo djelomično prihvaćen. Hrvatska obrtnička komora je u suradnji sa bivšim sucima Ustavnog suda pripremila dva članka koja štite imovinu na tragu francuskog zakona. Jedan takav primjer živi, djelotvoran je u EU, kod nas ne prolazi. Samo su dvije mogućnosti, ili Francuska nije u EU ili naše zakonodavstvo nije dovoljno usuglašeno sa normama EU. Obje se strane nadaju kako će zajedničkim naporima i otvorenim dijalogom ipak doći do kompromisa. Vjerujem da ćemo se u konačnici dogovoriti jer shvatit će i ministar i ljudi u vladi da mi želimo dobro obrtništvo, da ga želimo zaštititi, da želimo otvarati nova radna mjesta. Da bismo to mogli, treba nam dobar, kvalitetan, poticajan zakonodavni okvir. Zaključak ovogodišnjeg nacionalnog savjetovanja o gospodarstvu i poduzetništvu je kako bi Hrvatska trebala iskoristiti sve prilike koje pruža ulazak u europsku obitelj, a svi gospodarski akteri trebaju biti usmjereni na globalnu konkurentnost. Svi koji imaju svježe poduzetničke ideje i vjeruju da mogu uspjeti na tržištu, dobrodošli su u Zagrebačkoj banci. Zagrebačka banka pokrenula je projekt Moj Zaba Start za poticanje novih poduzetničkih ideja. Sama donacija je u 4 posebna programa. Jedan od njih je namijenjen hrvatskom obrtništvu i to smo već prije mjesec dana i pokrenuli, Moj motiv 2.0. Druga je namijenjena hrvatskim inovacijama, otvoreno za sve sektore. Dakle, bilo koje tehnologije, bilo koje industrije. Druga je za zelene tehnologije, inovacije u zelenim tehnologijama, što je također u duhu naše zelene strategije. I četvrto je nešto novo na našem tržištu, podrška neprofitnim organizacijama, takozvano društveno poduzetništvo. Najboljim projektima banka će dodijeliti ukupno 1,2 milijuna kuna poticaja. To su čak 4 prilike za sve koji misle da je vrijeme za bolji start. Moj Zaba Start. Više informacija dostupno je na www.zaba.hr. Stalno razmišljate o tome kako poslovati bolje, efikasnije i s manje troškova. Rješenje postoji, a ovih bi dana moglo pokucati i na vaša vrata. Tijekom travnja i svibnja partneri programa Obrtnik i partner doći će do 1000 obrtnika. Prihvatite priliku za razgovor, saslušajte informacije o posebnim ponudama i pogodnostima koje će vam sniziti troškove poslovanja i otvoriti nove poslovne mogućnosti. U 2 mjeseca partneri će posjetiti 19.000 obrtnika te kroz individualne razgovore predložiti najbolja rješenja. Svaki obrt specifičan, a program Obrtnik i partner je u suradnji s Hrvatskom obrtničkom komorom i partnerima osmišljen posebno za obrtnike. U sklopu programa dobivate posebne ponude kod partnera Zagrebačke banke, Hrvatskog telekoma i Croatia osiguranja, a ovoj akciji pridružio se i Ford sa svojom posebnom ponudom. Iskoristite ovu jedinstvenu priliku, otvorite vrata dobrim vijestima i neka vaša priča postane priča o uspjehu. Znate li koji se dio vašeg tijela naziva atlas i čemu on služi? Po odgovor na ovo pitanje uputili smo se u Osijek, gdje smo u jednom obrtu za humanu medicinu i prevenciju doznali što je to atlas profilaks metoda. Nazvan po Titanu koji je po grčkoj legendi na ramenima nosio čitav svijet, Atlas, odnosno prvi kralježak, bio je razlog zbog kojeg je doktorica medicine Kata Sarvaš odlučila otvoriti vlastiti obrt. Na ideju je došla nakon što se i sama podvrgnula tretmanu namještanja Atlasa, kojim je riješila kronične zdravstvene tegobe. Nakon toga je uslijedio proces samoisciljenja, nestale su glavobolje, cirkulacija je bila bolja i naravno da sam se kao liječnica, kojoj je cilj bio pomoć ljudima, na svaki način odlučila baviti time. Uslijedila je edukacija tijekom koje je postala jedna od ukupno 18 takozvanih Atlas profova u Hrvatskoj. Metoda kojom se služe zove se Atlas profilaks. Iako nije bezbolna, ovi stručnjaci tvrde kako je potpuno bezopasna. Ta tehnika je jedinstvena u svijetu po tome što uzrok problema kosi položaj atlasa rješava jednim tretmanom trajno i bezopasno. Kad idete prvi put pa ne znate šta će se desiti, prvo smo gospođa pregledala kičmu, namjestila zdjelicu i onda sam sjela na stolicu i
tretman je počeo, malo je bolan. Znači bola ima, s tim da jesam imala bolove, da se nisam smjela tu pipnut, ali to sve prođe, sve se zaboravi. Iako je završila medicinski fakultet, Kata smatra kako klasična medicina ipak ima svojih ograničenja, a usluge koje nudi u svom obrtu služe kao odlična nadopuna iste. Atlas nosač lubanje je bitan, nosi lubanju, teško dostupan i jednostavno kod dijagnostike zanemaren zato što se gleda kao cjelina sa lubanjom. Međutim, kiropraktika već nekih 150 godina zna da je atlas u krivom položaju i to na način da je iskrivljen lijevo, gore, kod nekih i da lijevim nastavkom pritišće i na krvne žile remeti cirkulaciju. Dobna granica za tretman ne postoji, a ovim se postupkom ne liječi posljedica, već ispravlja uzrok. Ovo je prvenstveno preventivna metoda i dobro ju je napravi što ranije. Imali smo recimo bebe s mjesec i pol kojima se atlas namjestio. Metoda kojom takozvani profovi poput Kate izvode postupak tajna je, a licencu može izdati samo centar u Švicarskoj. Svi Katini klijenti za nju imaju samo riječi hvale, a ova obrtnica kaže kako napokon radi ono što je uvijek htjela, pomagati ljudima. Ostanite i dalje s nama, jer u nastavku donosimo odgovore na vaša pitanja. Zanima me koji su uvjeti za otvaranje vodoinstalaterskog obrta i koliko bi poticaja Zavoda za zapošljavanje mogao dobiti. Sukladno odredbama pravilnika o vezanim i povlaštenim obrtima i načinu izdavanja povlastica, u ovom slučaju radi se o vezanom obrtu, pa vi kao vlasnik trebate ispunjavati uvjete struke ili zaposliti radnika temeljem ugovora o radu kao stručnu osobu. Što se tiče poticaja za navedenu vrstu obrta, predlažemo da za više informacija kontaktirate izravno Područnu obrtničku komoru, u ovom slučaju Osječko-baranjske županije. Potpore za otvaranje obrta navedene djelatnosti mogu se dobiti od Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Konkretno mjera koja nosi naziv Tvoja inicijativa, tvoje radno mjesto nudi potpore za samozapošljavanje namijenjene svima, bez ograničenja staža ili radnog iskustva, zanimanja ili kvalifikacije. Osobama koje iskažu interes za samozapošljavanje osigurava se stručna pomoć od strane zavoda, stoga je potrebno da se javite u područni ured HZZ-a. Uvjet je da ste prijavljeni u evidenciju nezaposlenih. Potpora za samozapošljavanje dodjeljuje se u obliku subvencije za plaće i iznosi 50% godišnjeg troška bruto plaće, a trajanje subvencije je 12 mjeseci. Sve detaljnije informacije možete dobiti u savjetodavnoj službi Hrvatske obrtničke komore. Vašem štandu privukle su me razne boje. Međutim, iza tih boja krije se nešto drugo. Pa čime se vi bavite? Pa čujte, to su još da morate probati pa ćete vidjeti. Pa naravno i probat ćemo kad mi kažete što radite. Da, voćne rakije ili kere. A po čemu su vaše rakije posebne? Različite su zato jer mi pečemo od čistog soka. Mi prešamo voće i pečemo od soka rakiju. Znači kad sok otkipi. A ove boce su malo drukčije od ostalih, moram priznati. Da. Boce vam oslikavamo, sama oslikavam i unikatne su. Nemate dvije iste boce na svijetu, a sve su licitari i nošnje, ali nemate dvije iste. A dok mi uživamo uz čašicu borovnice, vi pogledajte vijesti i najave iz svijeta obrtništva. Na okruglom stolu održanom ovog tjedna u Hrvatskoj obrtničkoj komori mladi bez odgovarajuće roditeljske skrbi predstavili su probleme s kojima se suočavaju prilikom zapošljavanja. Neki od njih uključuju nepoznavanje stranih jezika, kompjutorskih vještina, neposjedovanje vozačke dozvole i nedostatak praktičnog znanja. Događaj pod nazivom Mijenjam svoj radni status nastavak je uspješnog projekta Iz doma na svoje, u okviru kojeg je prošle godine zaposleno 40 mladih bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Cilj okruglog stola bio je povezati domove, institucije, udruge civilnog društva i poslodavce te predstaviti dobre primjere iz prakse koji će stvoriti mrežu potpore mladima prilikom zapošljavanja. Osmišljena je i prva europska online burza za mlade bez roditeljske skrbi, koja poslodavcima služi za direktno pretraživanje potencijalnih zaposlenika, a u projekt je uključeno više od 50 društveno odgovornih poslodavaca.
Članovi udruge Moslavačka vinska cesta, vinarija Miklaužić, vinarija Mikša i vinarija Cvanciger nastupili su na najutjecajnijem svjetskom natjecanju vinara u Londonu, International Wine Challenge. Sva tri vinara ostvarila su odličan uspjeh za sve popularnija vina sorte Škrlet, proizvedena 2012. godine, dok je vinarija Mikša osvojila i srebrnu medalju. Ovaj nastup dio je aktivnosti u sklopu projekta Brendiranje Škrleta, promocija Škrleta kao autohtone sorte vina Sisačko-Moslavačke županije, koji je uz udrugu pokrenula obrtnička komora Sisačko-Moslavačke županije. Nastupe članova u sklopu projekta podržavaju brojni partneri kao i udruženja obrtnika Sisak i Kutina. Hrvatska obrtnička komora uputila je početkom ožujka Ministarstvu poljoprivrede primjedbe na pravilnik o dopunskim djelatnostima na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, kojima je proširena lista djelatnosti povezanih s tradicijskim vještinama i znanjima koje se mogu obavljati u okviru obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Sukladno pravilniku o vezanim i povlaštenim obrtima i načinu izdavanja povlastica Ministarstva poduzetništva i obrta, za obavljanje takvih djelatnosti propisani su uvjeti stručne osposobljenosti, te bi primjenom novog pravilnika mnoge obrtničke djelatnosti mogle dobiti nelojalnu konkurenciju, a broj obrta i dalje opadati. Ministarstvo poljoprivrede u svom očitovanju navodi da Ministarstvo poduzetništva i obrta nije imalo primjedbe na pravilnik, te da pojava pojedinih djelatnosti koje predmetni pravilnik dopušta ne mora brinuti obrtnike, jer kod obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, za razliku od obrtnika, osnovna djelatnost je poljoprivredna aktivnost. Hrvatska obrtnička komora uključila se u provođenje mjera aktivne politike zapošljavanja u 2013. godini. Tako će u suradnji s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje u program stručnog osposobljavanja za rad bez zasnivanja radnog odnosa biti uključeno 11 pripravnika koji će sljedeći godinu dana stjecati svoja prva iskustva u struci. Republika Hrvatska 1. srpnja postaje članica Europske unije i taj se događaj obilježava svečanom manifestacijom. Vlada Republike Hrvatske objavila javni poziv svim gospodarskim subjektima u Republici Hrvatskoj da se aktivno uključe u obilježavanje tog događaja, predstave svoja poslovna postignuća, visoko kvalitetne i autohtone hrvatske proizvode, te na taj način daju doprinos svečanosti. Hrvatska obrtnička komora poručuje kako je važno promovirati cjelokupno hrvatsko gospodarstvo, a time i obrtništvo kao njegov sastavni dio. HOK organizira i sufinancira obrtnicima zajednički nastup na međunarodnim obrtničkim sajmovima u zemljama Europske unije, a svake godine prijavljuju se novi izlagači, kao i oni koji su već sklopili poslove u EU te traže nove partnere. U Narodnim novinama broj 55 od 8. svibnja 2013. godine objavljen je Zakon o naplati poreznog duga fizičkih osoba, koji je stupio na snagu prvog dana od objave, a trajat će 90 dana. Zakonom se omogućuje poreznim obveznicima reprogram naplate glavnice duga uz kamatnu stopu u visini od 4,5%, plaćanjem u mjesečnim obrocima. Ovisno o visini poreznog duga, rok otplate može biti najmanje do 36 i najviše do 60 mjeseci, uz istovremeni otpis duga s osnove kamate. Ako im više odgovara, obveznici mogu glavnicu duga uplatiti jednokratno, pri čemu bi im se omogućio otpis duga s osnove kamata. Više informacija nalazi se na web stranici Porezne uprave. Budite s nama i sljedeće subote, a ovu emisiju kao i sve protekle možete pogledati putem mobilne aplikacije Obrtnik poduzetnik, koju možete preuzeti putem App Store-a. Do sljedeće subote, lijep pozdrav!